Evo jedna kratka vijest, ne da mi se sada ići u studio da bi snimio ovo jednu minutu, nego ću vam ovako prenijeti, zaista je velika vijest, još jedna u nizu, Franklin Templeton koji upravlja as sa asetima u protuvrijednosti 1,5 trilijuna dolara. Ispunili su zahtjev za Bitcoin spot ETF još jedan u nizu. Sam po sebi nameće se odgovor na ono pitanje hoće li SEC prihvatiti zahtjev. Uopće nije Pitanje hoće li, možda sada i odbiju, možda odbiju i za mjesec dana, možda odbiju za pet mjeseci, možda odbiju za dvije godine, nije važno, ali jednom, jednom će se taj čvor razvezati i jednom kad probijemo tu priču više nema povratka. Tako da samo neka oni predaju zahtjeve, pritisak na sek je sve veći i mislim da će ovo u konačnici biti samo pozitivno. Ali long term, dugoročno, ne danas, od danas do sutra i tako dalje. U svakom slučaju sam to htio podijeliti sa vama, mi se vidimo uskoro već u idućem videu. Veliki pozdrav!